Ja sam Karin Grenc, umjetnica. Podjela je meni, pogotovo u Splitu, pojam koji je ono više za psihologiju i sociologiju nego sada, ali o tome se da puno toga reći. Mislim da smo to mi sve sami izmislili. Bog je, nas je podijelio na muškarce i žene, a ostalo smo mi izmislili. A malo podjela je ko babuška, tako sad ćemo tako vidjeti. No. Počinje ono od najmanje od nas iznutra. Znači ja sam prva podijeljena. Podijeljena sam i u ovom trenutku. Radim nešto što uopće nije prirodno za mene. Znači, ono, to je već kompromis, već sam se podijelila. A onda to ide dalje, pa se može dijeliti ono, beskonačno. Ako ja od svih podjela ono, kojih ima milijardu, meni je ono, najviše ubode ona kad neko lipi etikete, bilo kakve na bilo koga, a između ostalog ona komercijalno i to ono, na slikarstvo, na nešto što je kao pasce. A mislim da su neki ljudi koji su kao iz prošlog stoljeća, kao mi slikari iz 19. Koje je bilo slobodnije nego sada. Pa mislim da smo mi ti nazadni napravili dosta napretka u zadnje vrijeme, a oni koji su se smatraju vrlo naprednima bi vrlo neke stvari vratili natrag. Tako. Ja sam ponosna recimo na to što sam neovisna ili jatko to ne postoji, ali recimo neovisnija jer radiš nešto za narudžbu, to je kao nešto. A recimo jedan konceptualna izložba je isto jedna vrst narudžbe. Znači, neko opet radi narudžba, ako ja radim naručen portret, ne mislim da to ni malo manje vrijedno. Da plaće, mislim da ja živim od toga, bar nastojim živjeti od toga. I neki ljudi od umjetnosti hrane svoje obitelji, a neki samo hrane svoje ego. A s druge strane su vrlo, vrlo ovisni o institucijama, o mecenama, o ne znam ja, mentorima. Umjetnik je, ja smatram da je ogromna sreća i luksuz, kad se rodiš kao umjetnik. Jer imaš jedan luksuz da nikad ne odrasteš. I druga stvar da mi nudimo bijeg iz stvarnosti, a na kraju mi smo što bi rekao jedan kolega, da ga citiram, stvarniji od same stvarnosti.